glazbi i diskografije u godini iza nas razgovarali smo s predsjednikom Hrvatske diskografske udruge Želimirom Babogrecem. Croatia Records Music Shop otvorio vrata na novoj zagrebačkoj adresi Gundulićeva 3. Skladatelj i producent Ivo Lesić pronašao nikad objavljenu pjesmu Meri Cetinić. Valentinovo će i ove godine biti u znaku Sergeja Četkovića. Nakon emisije News, pogledajte drugi dio dokumentarnog filma Novi val 40 godina nakon. Godina iza nas bila je posebno izazovna za glazbenike i cijelu glazbenu industriju, prisiljenima prilagođavati se novim okolnostima i situacijama. Ipak glazba je bila s nama i te 2020. godine. Iako se nije sviralo i pjevalo pred publikom, inspiracija je ipak pronalazila mnoge. Objavljivale su se nove pjesme i albumi, pokretali novi projekti i pronalazili novi načini komunikacije s publikom. Imamo godinu u kojoj je fizički CD više nije na prvom mjestu i nije za karijeri i uspjeh pjesme najvažniji. Imamo godinu porasta emitiranja domaće glazbe u domaćem eteru i imamo dolazak velikih svjetskih servisa digitalnih, znači jedan ogroman pomak u kulturi slušanja. Glazba se u Hrvatskoj, govore podaci istraživanja o navikama slušanja glazbe, sluša više nego ikada ranije, 3 sata dnevno. Istovremeno glazba nikada u povijesti nije bila dostupnija, bilo da je slušamo kod kuće, bilo s mobitelom u ruci tijekom šetnje ili vožnje tramvajem. S jednim klikom lako se dolazi do omiljene pjesme ili albuma. Krajnjim korisnicima olakšan je pristup glazbenim sadržajima, a glazbenicima pristup publici. No put do uspjeha na digitalnim servisima sve je samo nejednostavan. Svaki dan u svijetu se pojavi preko 50.000 novih pjesama i sam put između tih 50.000 pjesama mora biti jako dobro smišljen, organiziran. Mi smo svjedoci da nekoliko zadnjih singlova sa kojima smo imali velike ambicije su 4 ljudi radili pripreme skoro 2 mjeseca, da se za samo oglašavanje na internetu trebalo potrošiti određena suma novaca i samo poredavanje na kojim playlistima, na kojim servisima, kada će se pojaviti, u biti utječe na startnu popularnost. Digitalni streaming servisi za glazbeni sadržaj zauzimaju sve važniju poziciju na globalnoj razini, a i u Hrvatskoj su se prošle godine Deezeru pridružili streaming divovi Apple Music i Spotify. Oni skloni tradicionalnijem slušanju glazbe, iznova otkrivaju vinile i zaokruženo glazbeno iskustvo koje oni donose. Vinil je u biti inicijalna priča glazbe. Pojava vinila je bila jedina prva mogućnost da se glazba sluša u svojem prostoru, u svojem domu, bilo gdje. Znači, i vinil nije nestao. Vinil je imao samo jedan trenutak nekog malog odmora. Ovo je veliki povratak vinila i to iz nekoliko razloga. Imamo sam izgled vinila i onoga pakiranja vinila je u biti jedan mističan omot gdje čovjek otkriva šta se tu sve nalazi. Znači, prije slušanja treba gledati, treba kupiti, treba razgovarati o tome. Upravo će brojevi prodanih fizičkih diskografskih izdanja, radijskog emitiranja te streamova na digitalnim servisima pokazati koji su glazbenici bili najuspješniji prošle godine. Njihova imena otkrit će dodjela glazbenih nagrada Top HR Music Awards u organizaciji RTL-a i Hrvatske diskografske udruge koja je proslavila 4 stoljeća svog djelovanja. Mi smo nekako objedinili i ovu dodjelu nagrada godišnjih i našu proslavu 25 godina da ju obavimo nekako virtualno u 2 studija i da u biti publici i svima onima iz ovog posla pokažemo što je to sve bilo dobro i što je bilo uspješno. Tko je u ovoj vrlo značajnoj i neobičnijoj godini osvojio nagrade doznaćemo 7. veljače 2021. godine kada će dodjela biti emitirana na RTL-u. Biće to i prilika za još jednom podsjetiti na dugu diskografsku tradiciju naših prostora, ali i na uspješnih 25 godina Udruženja hrvatskih diskografa. Naših 25 godina, to moram spomenuti, je nekoliko i liderskih 25 godina u regiji, jer smo najbolje organizirani, na našu sreću smo bili sljednici dobrih zakona i svih naših prethodnika koji su to dobro poredali i veseli me što ćemo to i u budućnosti biti. Naime, moramo znati da hrvatski diskografi u biti su najorganiziraniji diskografi u regiji i moramo znati da svi izvođači u biti gledaju prema Zagrebu i prema nama i imamo najuspješnije.
Croatia Records Music Shop današnjim velikim otvorenjem svoju dugogodišnju tradiciju nastavlja njegovati na novoj zagrebačkoj adresi Gundulićeva 3, prvobitno otvoren 1964. u Zagrebačkoj Bogovićevoj ulici, 17 godina nakon osnutka prve diskografske kuće Jugoton, danas Croatia Records. Ovaj dućan glazbe je punih 56 godina bio prva i izravna veza do diskofila i oni koji su prvom kupljenom pločom postajali strastveni sakupljači ploča. Otvorili smo danas Music Shop Croatia Records na novoj adresi. Nastavljamo dugogodišnju tradiciju koju smo imali u Bogovićevoj 5. Veselimo se novim kupcima, našim starim kupcima. Vrijedi reći da su zapravo glazbeni dućani dio našeg identiteta, dio naše kulture, dio našeg nasljeđa, kao i cijela popularna kultura i popularna glazba. Strogi je centar Zagreba poput ostalih europskih gradova počeo s centralizacijom glazbe koja će od ovog tjedna dobiti svoju ulicu, a Croatia Records Music Shop će na novoj adresi uveličati novi projekt. Ovo je jedan poseban doživljaj, ovo je jedna priča. Razgovarajući na diskografskoj udruzi došli smo do zaključka da u biti Gundulićeva ulica je ulica glazbe i sada imamo na broju 3 je znači dućan Croatia Recordsa, nešto malo dalje je dućan Dancing Beara, legendarni dućan, nešto malo dalje je Aquarius dućan, a preko puta su nam Glazbena akademija i Hrvatski glazbeni zavod i nekoliko lijepih kafića, znači u budućnosti jedno predivno mjesto i možda nigdje u svijetu nema ovakva koncentracija dobre glazbe kao kod nas. U Croatia Records Music Shopu posjetitelji godinama osim ponude najbolje i najrelevantnije domaće te svjetske glazbe svjedoče promocijama albuma i različitih izdanja, potpisivanjima albuma, okupljanjima raznih glazbenika koje imaju prilike i upoznati, te svirkama uživo na događanjima poput Record Store Day-a. Redovito kupujemo i podižemo CD-e, da, zato je i suprug glazbeni kritičar, pa onda često idemo i na promocije, išli smo na promocije i tamo, nadamo se da ćemo onda to i ovdje. Jako je lijep prostor i mislim da je na dobrom mjestu, vrlo je zgodno za doći odmah uz Ilicu, jako mi se sviđa. Ponudu ću tek morati pogledati, danas je otvoreno, to mi je sin rekao koji naš je tu jutro kupili jednu 5-6 ploča, jednu čak nije više ni naša, toliko Šarla Akrobata je bio otišao, evo, dobro. Kupio je 5-6 ovih vrijednih ploča antologijskih naših. Croatia Records Music Shop, Gundulićeva 3, nekad mala, danas moderna prodavaonica ploča za istinske zaljubljenike u glazbu, započinje svoje novo glazbeno poglavlje. I sad ću si malo pogledati jer ima bog na svega. Što kaže, što je govorio moj otac, ima više pjevača nego civila. To je istina. Vrlo mi je drago i čestitam, sretno. Splitski skladatelj i producent Ivo Lesić odlučio je dublje posegnuti u svoju bogatu arhivu te pronaći pjesme koje nikada nisu objavljene ili digitalizirane, a samim time je naišao na pjesmu Nisi moj glazbene dive Meri Cetinić. Prije dosta godina pjesma je planirana za objavu na jednom od novih albuma glazbenice, no ta ideja nije ostvarena. Njezinim novim pronalaskom Ivo Lesić i Meri Cetinić pjesmu su odlučili objaviti za Croatia Records, a ekipa Crored Digitala je za posebnu prigodu izradila lirik video. Glazbu i aranžman pjesme potpisao upravo Ivo Lesić, dok je stihove napisao Željko Pavičić. Meri i Ivo su dugogodišnji suradnici, zajedno su snimili pregršt uspješnih pjesama, a LP vinil Potraži me iz 1988. godine postigao je platinastu nakladu. Sergej Četković, jedna od najvećih regionalnih pop zvijezda, održao je 14. veljače 2020. godine veličanstveni koncert u rasprodanoj areni Zagreb. Tijekom 2,5-satnog koncerta Sergej je izveo svoje najveće hitove, a snimka koncerta 12. veljače bit će objavljena na Blu-rayu i dvostrukom CD-u u izdanju Croatia Recordsa. Kao i prošle godine, Valentinovo će i ove godine biti u znaku Sergeja. Izdanje je trenutno moguće prednaručiti putem web shopa Croatia Recordsa, a uskoro ćete u 28 pjesama uživati na svim streaming platformama. Prvi dio dokumentarnog filma Novi val 40 godina nakon prikazan je prošlog petka kada se govorilo o samim počecima novog vala punk i punk rock pokreta te kompilaciji Paket aranžman s kojim je Novi val službeno započeo. Vratili smo neke uspomene na tri benda s Paket aranžmana, saznali neke zanimljive informacije o ovom izdanju, a govorilo se i o doprinosu Idola novom valu. Večeras vas očekuje drugi dio dokumentarnog filma koji će se dotaknuti značaja grupa Šarlo Akrobata, Električni orgazam i Haustor, a saznaćete i zašto je Novi val bio toliko utjecajan i zašto o njemu i danas pričamo s jednakim uskitom i emocijama. Drugi dio dokumentarca možete pogledati večeras nakon emisije News.